39 kronološki nepovezanih poglavlja, roman je prepun drastičnih prizora koji zamjenjuju duhovite životne situacije. Toliko snažno ukorijenjenu stvarnost zemlje koja se ne želi i ne zna izvući iz začarnog kruga savlastologije. Pacijenti sobe 19, moćan je antiratni roman o prošlosti koja nikako da prođe. I ne samo to, molim vas jedan pjesnik za govornik. Trenutak je da proglasimo ovogodišnjih dobitnika portalova natječaja za najbolji roman u 2018. godini, a to je, i ne samo to, Nikola Petković, autor romana Drago mi je da ste prepoznali, ako ne literarnost nužno romana, a naravno ima toga u tome, je onaj moment kada se sve vrijednosti relativiziraju, kada se konclogori prikazuju kao zabavišta, kada se zločini nastoje izjednačiti. Ja sam u tom romanu nastojao napisati nešto što je Walt Whitman u pjesmi o sebi, Song of Myself, rekao: nakon rata nema pobjednika, svi nešto izgube. Brata, sestru, kuću, prijatelja. Znam da ovo možda zvuči kao truizam, ali ja sam zaista išao iz te perspektive maloga čovjeka koji uvijek, reći opet na čakavskom, najebe.